Poštovani prijatelji, lijep pozdrav svima iz općine Josipdol, iz samoga centra općine, ispred hotela Josipdol, u blizini benzinska pumpa i svi drugi manji kafići gdje se okolno stanovništvo skuplja, prolaznici popiju kavicu i nastavljaju svoj put dalje. Općina Josipdol je za mene prilično bitna, pošto se rodbina sa tatine strane nalazi u općini Josipdol. Ljudi se ovdje bave poljoprivredom, postoje drvnom industrijom, postoje dvije pilane, također se razvija turizam u ovoj općini. Vrlo je bitno spomenuti da se općina Josipdol nalazi na Jozefinskoj cesti koja ide sve do grada Senja. Općina Josipdol se također nalazi na raskrižju puteva, tako da se može ići prema Senju, prema Karlovcu, Zagrebu, prema Ogulinu ili prema Slunju. Općina Josipdol ima svoje potencijale, ima svoju kulturu. Vrlo je bitno spomenuti brdo Vinčica i kulturu i stari grad Metulum koji se istražuje, također povijest te kulture i gdje se na samom brdu nalazi kapelica Svete Katarine. Često putujem kroz Josipdol i navratim do Josipdola. Ovdje je uvijek ugodno, ugodni su ljudi i uvijek je lijepo ponovo doći u vašu općinu. Ja vas sve lijepo pozdravljam i nastavljam sada dalje. Lijep pozdrav!